Agrarni fond Istočnog Sarajeva i resor za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi područne jedinice Sokolac planiraju da na području grada postave ogledna polja sa travno-djetelinskim smjesama, konkretnije na području gradskih opština Pale, Istočna Iliđa i Sokolac. Riječ je o poljima, to jest travnatim usjevima koji će u mnogome pomoći poljoprivrednicima u obezbeđivanju hrane za potrebe stoke. Ivana Novaković, direktor gradskog agrarnog fonda, istakla je da su travno-djetelinske smjese dobila 3 poljoprivredna proizvođača koji će sijati na površini od 1 hektara. I mi ćemo kroz ovaj vegetacioni period da pratimo sve fenofaze razvoja ovih travno-djetelinskih smjesa i imat ćemo na kraju rezultate tih ogleda da vidimo koliko će to doprinijeti do povećanja količine hrane koja može da se proizvede sa određene površine. Bilo je još opcija da koristimo kukuruz ili da idemo u kombinaciju stočni grašak i soja, pa ćemo vidjeti kako će se pokazati ovaj ogled ove godine, pa sljedeće godine možda uzmemo nešto drugo. Jovana Todorović iz resora za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi područne jedinice Sokolac istakla je da će postavljanjem oglednih polja pokušati da podignu svijest o značaju poljoprivrednih proizvođača, posebno onih koji se bave stočarstvom i koji za potrebe stoke samostalno proizvode hranu. Ono što je bitno istaći jeste da će ogledna polja biti prekrivena travno-djetelinskim smjesama. Naravno, ovo smo izabrali u cilju podizanja svijesti poljoprivrednih proizvođača, pogotovo onih koji se bave stočarskom proizvodnjom, koliko je bitno u stvari da sami proizvode hranu, pogotovo u današnjem vremenu kada cijene hrane i svega ostalog idu uzlaznom putanjom. Poljoprivrednici kojima su dodijeljene travno-djetelinske smjese ističu da će im ova pomoć biti od velike koristi. Kažu da u vremenu kada su cijene repromaterijala u stalnom porastu, svaka pomoć je dobrodošla. Evo ovaj projekat, ušli smo već nazad par godina, moja farma. Inače, uvodimo neke nove tehnologije i nove usjeve. Mi već radimo sa silažnim kukuruzom, a generalno, znate, uslijed ove situacije sukoba u Ukrajini, naravno, sav repromaterijal je poskupio i ide se, teži se tome, dakle, da se ostvari što rentabilnija stočarska proizvodnja. Pripremio sam već parcele da probam da pravim tu vjestarsku smjesu, jer slabo se zemljište obrađuje i nema više ni kvalitetne trave, nema sijena ako neće se orati i tako. Bavim se proizvodnjom mlijeka i mliječnih prerađevina. Ova donacija u vidu sjemena djetelne će mi jako puno doći i pomoći s obzirom da je iza nas godina sušna, godina pandemije. Poskupljenje sad u globalnom nivou su jako velika, tako da se nadam da ću jako biti korisno i da ću moći da normalno opstanem i ostanem u svom poslu. Agrarni fond Istočnog Sarajeva i resor za pružanje stručnih poljoprivrednih usluga za Sokolca dodijelili su travno-djetelinske smjese za postavljanje oglednih polja poljoprivrednicima sa područja opština Pale, Sokolac i Istočna Iliđa. Ova donacija će im u mnogome pomoći da proizvode veće količine hrane za stoku, a travu će sijeti na površini od 1 hektara.